Pa meni je nevjerojatno da predsjednik vlade koji je dolazio u Hrvatsku 2016. i navještao transparentnost, vjerodostojnost, slobode, da je došao u situaciju da kada DORH traži skidanje imuniteta za člana vlade koji je namještao poslove, da se on danas razmišlja hoće li to dopustiti. Dakle, imamo dijametralnu sliku jedne osobe koja je jedno govorila prije 4-5 godina, sada potpuno suprotno radi. Za mene to je sumrak demokracije. Osoba koja je najavljivala borbu protiv korupcije, koja je govorila kako će promijeniti svoju političku stranku, kako je to, kako je Sanaderov HDZ jedna stranka, da je ovo danas novi HDZ. Ja ne znam bili Sanader u svojim najboljim danima zabranio DORH-u, odnosno odbio ukidanje imuniteta. A to, mislim, dovoljno govori i o predsjedniku vlade i o današnjoj vladi.